Dobro jutro, 8:20, o, dečki, radnici, da se malo proširili po cesti. Evo 8:22, ponedjeljak, novi radni dan, idemo u Garešnicu, prat fasadu. Znači, fasada je stiropor, nekih 20 do 25 godina, mislim da je rečeno, da je stara, uglavnom je plijesan, nekih 200 kvadrata je komplet kuća, znači se pere, mislio sam da jeli, i krovište isto za prat, međutim veli klijent da će mijenjati krovište, tak da to nećemo, i onda kad se još krovište promijeni, izgledat će pompončić. Mislim da nemam još ni jednu žutu. To jest imam, ali na TikToku. Ovdje imam bijelih, mislim da imam jednu kaki boju iz Petrinje. Isto krasna kuća. Ali žutih nemam, iako ove godine sam žutih oprao stvarno. Evo, naspram 3,5 godine koliko radim, znači oprao sam ih ove godine koliko nisam znači protekle 2,5 godine. Koliko znam, tamo nas gospođa čeka, to je od klijenta mama. Prikopčit ćemo se na vodu. I mislim da nekih 5-6 sati trebalo biti gotovo, vjerovatno i prije ako sve ide po planu. Sutra imamo isto križ, to će isto biti video, to će biti ekstra jedan video jer sam u samom centru, peru se i zidu, ima svašta, stvarno je šarovnik. Tako da nas to sutra čeka, sad nas čeka ova fasada. Pa idemo vidjeti. Evo. Sve je spremno. Voda se puni. Evo tu ima paučine, ovo nije tak strašno, ovo je sunčana strana. Ovdje morat ćemo reći da se zatvori prozor. Ovdje počinje zabava.
čak i ne bim ono, ali opet ću se malo radi ovih rubova donjim da ih je počistim. Lijesni, ali ne previše. Ovo je ovdje će se... Sad će se vidjeti. We'll be right back.
ova etapa. Ne, to je malo ove isto sređujem koliko ide. We'll be right back.
to je sve. Ja sve lijepo ispali. Motat, razmotat, zatvorit, otvorit. Oh. Evo ga, spremna je prikolica za kuću. Ovo je spremno. Jako je lijepo ispalo. Ne bi riječ rekao. Ima, ne znam šta je, gdje mi Martini baš vole. Odmah su se natrtali. Ova je bila najgadnija, ova nije. Ovdje je bilo samo... A bilo je sloj ovaj, ali tu je bilo najviše iznad dimnjaka, tu gdje je kupaona, tu je bilo crno. Svaki čas dalje. Ništa, vidimo se, sutra je križ i planiram da će to biti dan, dva, ovaj, dva dana, vjerovatno ću drugi dan potegnut. Pa ćete sve vidjeti tamo. A ovaj video će biti možda i danas izbačen. Dobro, evo ga, to je to. Spreman sam. Evo ga, to je to za danas. Ovaj, oprano je ti 200 kvadrata. Sad je 1 sat. Idem na benzinsku prvo, razo mi je i auto i mašina, pa ćemo to sve fino dopuniti i spremiti ove za sutra prikolicu za križ i onda doći ovaj kuć, sin je vjerovatno već doma, ovo je 5 sati ja mislim. Tako da je onda sad već doma, a Luna je još na nastavi, negdje poslije podne, ali je jutro se otišla u podvrtu sa nju u boravak. Kad me nema, onda ne mogu mi, pogotovo ona ne može sama ostati 8 godina, ovaj, a malo i predivlja, dobra je, odgovorna, ali ne vjerujem je. ne vjerujem je na ovako da doma ostane. A imat ću i giveaway što sam već negdje napisao u jednom od videa na 300, vjerovatno neće biti na točnih 300, ovaj, u kojem planiram dati darovnu karticu od 70 eura. Pevex. Zašto Pevex? Znači nije sponzorirano, nije ništa, ovaj, nisam još eto ni surađivao sa Pevexom, osim što sam klijent njih dosta često, ali jednostavno darovna kartica kod njih mi se čini
prigodnijom, pošto tamo stvarno ima šaroliku ovaj za... za kupit, ne? Ima, ne znam koliko ima, 65 tisuća proizvoda ovaj, od građevine, metlarstvo, sve što vam srce pođe, tako da ovaj, mislim da je najbolji ovaj izbor. Ajmo reći, ali će naći svako nešto za sebe, ne? Evo, to će biti sad, ne znam još točno kad, moram... malo sam bio proučavao kako ti gerovi rade, ovaj, ne bih htio nešto ono samo sklepat i reći, a onda se upavljam da nešto šta radim, ovaj, vidio sam onaj Apple, vjerovatno će putem komentara biti odabran pobjednik. Ne znam još točno kak ide, ali znam šta će biti trenutno 70 eura na naravnoj kartici od Premix. Tako da svakako se subscribeajte, lajkajte video i pratite video da znate šta će se dešavati u buduće. Ovaj, i taj giveaway će ići kroz 2-3 videa, vjerovatno ću ga izbaciti, ovaj, samo da obskužim kako ovaj, se sve radi. Eto, hvala na pažnji danas, ovaj, nadam se da će vam biti lagan ovaj prvi radni dan, ko nije radio vikenda, eto. I budite dobri. Bok.